Bingo! Ja sam Tamara, a sve oko mene je... Crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet. Baš kad ti ne treba posreći se. Našla sam bingo listić, ja mislim da je dobitnik. Imaš lični? Hajde, idi. Ja sigurno dobitnik. Svi su trčali u novčija, ali čekam to odi po žuvodu. Pa trč po žuvodu. Kako volim ovu igru. Niti je crno, niti je bijelo. Već je crno i bijelo. Pad i uspjeh. I život. Čuo sam da se ne zna ko je dobitnik binga. Izvinjavam se, mislim da je vama ispao listić. Ovdje se nalazi naša budućnost. Podlozi tamnoj blistaju naše oči.